prijedlog proračuna Zagrebačke županije za 2011. godinu. Sportski susreti djece zaprešićkih vrtića. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić predstavio je prijedlog proračuna za 2011. godinu koji iznosi 280.466.896 kuna, a već je u odnosu na ovu godinu za 0,7%. Konačnu odluku o proračunu za iduću godinu donijet će Skupština Zagrebačke županije na sjednici koja će se održati početkom prosinca. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić istaknuo je kako je ovakav proračun realan, te da se pri njegovu kreiranju vodilo računa da se sredstva ne smanjuju odjelima koji se bave razvojem. Naznačio je kako će se prihodovna strana proračuna ostvariti uz kredit od 10 milijuna kuna, a ta će se sredstva koristiti za nastavak kapitalne izgradnje u školstvu. U organizaciji Školskog športskog saveza Zaprešićkog kraja održani su 7. sportski susreti djece zaprešićkih vrtića, na kojima su sudjelovali mališani predškolske dobi vrtića Maslačak i Vrtuljak. Današnja manifestacija sportski susreti između vrtića Vrtuljak i Maslačak organizirani su sa svrhom druženja djece i promocije športa u gradu Zaprešiću i okolici. Susrete je otvorila pročelnica Upravnog odjela za društvene djelatnosti Sandra Sabol-Valenčak uz prisustvovanje zamjenika gradonačelnika Damira Benčevića. Vidite koliki je broj djece ovdje prisutan iz naša dva glavna vrtića, iz Vrtuljka i iz Maslačka. Ovo pokazuje da je definitivno Zaprešić grad mladih ljudi i to je po ovom broju naše djece jako upečatljivo i vidljivo. Drago nam je što su oni tu veseli, što se razvija jedan sportski duh među djecom u našem gradu. Mališani su se natjecali u 4 sportske discipline: malom nogometu, trčanju, štafete, poligonu te povlačenju konopa. Ove godine više uspjeha zabilježio je vrtić Vrtuljak, a natjecatelji su bodrili i roditelji. Ovo okupljanje roditelja i djece, to je najveća vrijednost današnjeg dana, da su se našli stanovnici koji su oko vrtića Vrtuljak okupljaju i korisnici, da su se našli roditelji i djeca centra Starog Zaprešića i da smo svi zajedno navijali sportski, da zapravo rezultat nije ni važan. Uoči predstojećih božićnih blagdana započelo je kićenje grada koje će doprinijeti blagdanskoj atmosferi. Bliži se kraj, da sve bude svečano lijepo i da nam se taj Božić malo još uljepša. Izašli smo sa nekakvim svojim novim idejama, pa će se ove godine pojaviti jedno 6 premosta koje smo sami napravili, nešto pahulja koje smo sami napravili. Uglavnom sve što se kupi, što se napravi, koristi se za sljedeću godinu. Sad je još u trajanju priključenje na električnu mrežu, što će biti sutra gotovo. Borovi krenuli su danas i većina će biti postavljena do sljedećeg tjedna. Kako bi se pridonijelo blagdanskom ugođaju grada, pozivaju se vlasnici obiteljsko-poljoprivrednih gospodarstava na predstavljanje i prodaju svojih proizvoda na infopunktu. Evo, u nastojanjima da oživimo Zaprešićku šetnicu u suradnji sa televizijom Zaprešić, grad je postavio naš poznati infopunkt koji se tu nalazi sad već skoro godinu dana. I ovom prilikom, a povodom božićnih blagdana, dakle pred božićnog doba, pozivamo sve OPG, odnosno obiteljska poljoprivredna gospodarstva sa područja Zaprešića i Zaprešićkog kraja, da se prijave da iskoriste mogućnost našeg infopunkta i da prezentiraju svoju proizvodnju. Prodavati se mogu prigodni proizvodi poput meda, rakija, vina, kolača, suvenira i drugo. Grad Zaprešić time omogućava našim obiteljsko-poljoprivrednim gospodarstvima i drugim građanima koji imaju nešto za pokazati da besplatno na našem infopunktu takav svoj proizvod, ideju i pokažu. Infopunkt ima svoje djelatnike koji bi prodavali proizvode, a zainteresirani se mogu javiti televiziji Zaprešić ili na infopunkt. Evo, dobro došli svi koji imaju šta pokazati na glavnu gradsku svetnicu. S najavljenim niskim temperaturama i zimskim uvjetima na cestama spremna je i zimska služba.
Sezona dežurstva započela je 15. studenoga, a potrajaće do početka proljeća. Komunalno poduzeće ima ugovor sa Hidrometeorološkim zavodom Hrvatske i dobivamo za uže područje Zaprešića 2 puta dnevno vremensku prognozu, što nam je već u zadnjih nekoliko godina strašno puno pomaže, odnosno ne može se desiti i ne dešava se danas snijeg iznenadi. Komunalno poduzeće ove godine ima, kao i prošle, 12 jedinica za čišćenje snijega, što kamiona, što traktora, svi sa posipačima. Plus toga imamo stroj za utovar, soli i sipine. Na zalihama u ovom času imamo 200 metara kubnih soli. Osim tih 12 ekipa velikih sa velikim ralicama i posipačima, imamo i 6 jedinica male zimske službe, znači mali traktori koji služe za čišćenje nogostupa, trgova, stepeništa i ostalog dijela Zaprešića gdje takovu obavezu nemaju građani. Građani su dužni sami očistiti snijeg ispred svojih stambenih objekata. Kada počnu stvarno zimski uvjeti i niske temperature, onda imamo dežurnog 24 sata koji operativno diže sve kolege koji rade u tom sustavu i radi se neprekidno jasno sve dane i po noći i po danu. 26. studenoga u kinodvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić s početkom u 20 sati održat će se 4. Fa Fest. Nastupit će pariška klubska atrakcija Lulu Jean, Gypsy Swing kvartet Damira Kukuruzovića, Zdenka Kovačiček i Marko Glogović. 27. studenoga u muzeju Matija Skurjeni u sklopu ciklusa koncerata Nocturno u Novim dvorima s početkom u 19 sati nastupit će Zagrebački kvartet. 28. studenoga u Velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta u 19 sati održat će se praizvedba kazališne predstave Diva u kojoj glume Marija Sekelez i Natalija Đorđević. Udruga Sretna misao u Domu Sretne misli od 20. studenoga do 15. prosinca organizira poklonijadu, radionicu poklona za nadolazeće blagdane.